Riznica Božjih obećanja. 20. rujna. U spokojnom počinku. Tekst: I učinit ću da leže bez straha. Hošeja 2, redak 18. Komentar: Da, vjerni će imati mir. Odlomak iz kojeg su uzete ove milostive riječi govori o miru sa zvijerima poljskim i sa pticama nebeskim i sa gmizavcima zemaljskim. To je mir sa zemaljskim neprijateljima, sa misterioznim zlom i malim neprijatnostima. Neki od ovih nas mogu ometati u spokoju, ali nijedno neće uspjeti da nam ga oduzme. Jehova će potpuno uništiti one stvari koje prijete njegovom narodu i polomit ću luk i mač i rat da ih nestane u zemlji. Mir će biti uistinu potpun kada se svi instrumenti nemira razbiju u komadiće. Sa ovim mirom će doći odmor. Milome svojemu on daje san. Psalam 127, drugi stih. Potpuno opskrbljeni i božanski smireni, vjernici spokojno liježu na počinak. Ovaj odmor će biti siguran. Jedna stvar je leći radi odmora, a sasvim druga leći bez straha. Dovedeni smo u zemlju obećanja, u očevu kuću, odaju ljubavi i u naručje Kristovo. Sada sigurno možemo leći bez straha. Vjerniku je sigurnije da legne u miru nego da sjedi i brine. Na zelenoj paši odmara me. Mi se nikada ne odmaramo sve dok sa utješiteljem ne legnemo na počinak.